kojem smjeru se treba ići, u kojem smjeru se ne bi trebalo ići i kolika je prijetnja, posebno prijetnja od terorističkog napada i za Hrvatsku. Gledajte, u ovakvim situacijama je sigurno da se sigurnosni rizik diže. Mislim, to je u svim zemljama, članicama Europske unije, sigurno da rizik je u Hrvatskoj možda nešto niži, ali to ne znači naravno da ga treba podcjenjivati. Ja sam sigurna da je i Sigurnosna obavještajna agencija, dakle i druga tijela koja su nadležna za praćenje sigurnosnih rizika, da rade dnevne procjene. I međutim, isto tako, ne trebamo ići u paniku, u neku javnu paniku oko situacije, jer svaki puta kada se događa ovo i kada se digne neki sigurnosni rizik, diže se i spremnost službi i do sada nismo imali nekakvih velikih incidenata, nadajmo se da nećemo imati sad. Ali to je jedan dio priče. Drugi dio priče je kako će se Republika Hrvatska zajedno sa Europskom unijom postaviti i dakle prema Izraelu i svim drugim zemljama sada uključenima uključenima posredno ili neposredno u ovaj sukob, jer smatramo da zbog sigurnosti građana i Izraela, zbog života ljudi i djece u Gazi, ali i sigurnosti sviju nas, je svima u cilju da se ovo odmah zaustavi. Da se odmah zaustavi, da se sjedne za stol i da se traži rješenje koje ne može biti manje od rješenja dvije države. Ne može biti manje. Ali ovo nasilje, ova bombardiranja i planirana kopnena ofenziva, ona se mora zaustaviti, u suprotnom mi ćemo imati humanitarnu katastrofu neviđenih razmjera, a rizik preljevanja tog sukoba na čitavu regiju, a onda i šire, raste svakim danom. I ja očekujem od premijera, očekujem od svih institucija uključenih u vanjsku politiku Republike Hrvatske da na razini Europske unije se postavimo kao zemlja koja traži da se sada ovo zaustavi, da se sjedne za stol i traži mirno rješenje, te da se naravno apsolutno osiguraju odmah sigurnosni putevi za građane Gaze koji idu prema jugu i da se otvori mogućnost kontinuirane stalne dostave humanitarne pomoći, jer to sada također ne funkcionira, ljudi su bez vode, bez hrane, bez struje.